Sada to imamo, to je lijepo, to treba čuvati, zgrada je fascinantna, u njoj se isprepliču vrhunski skupi materijali sa zadnjim trešem onog vremena, oplatama koje su rađene od najjeftinije šperploče i najskupljih raketa. Hvala vam što ste uredili ovo, moramo vidjeti koliko vam možemo da se razuzdate, mislim, ovdje ipak treba ostati i dašak tradicije i onoga što u Hrvatskoj valje ne valja, sve smo to mi, a ova zgrada je namještena i popunjena brzo, u kaosu i nestabilnosti rata, ono što je bilo pri ruci, jer moralo se nastaviti raditi. 30 godina nije mijenjano i to je već dio tradicije. I pustimo dio toga, a ostalo rasturite. Hvala, živjeli.